znači sam se materijal sam bio. Obje stvari možeš. Oni su grafičkom dizajnu dali novi smisao i oblik. Za uzvrat dobili više od 1300 klijenata i nagrade od Zagreba do New Yorka. Živimo taj neki hrvatski san. Često to budu i radne noći i radni vikendi, svašta samo da se uspije ispoštovati rok. Unatoč dobrom glasu, tisućama ideja u glavama, zauzimanje hrvatskog tržišta nije bilo lako. Teško je zato što ljudi ne shvaćaju da je to također jedna vrsta umjetnosti, da se zato mora školovati, da se to mora živjeti da bi se znalo dobro raditi. Živjeti i misliti dizajnerski znači inspiraciju nalaziti na svakom koraku, pa i na čudnim mjestima. Najčešće potušem gdje možete malo ostati sami na sobom, sa sobom, sa svojim mislima. Da sve mogu pretvoriti uspješan proizvod, pokazuje vlastiti projekt. Od popularnog osječkog izraza Lega stvorili su brend majice, šalice, rukovnike. Lega je bio naš nekakav taj idealni klijent. Znači, to je čisto iz te nekakve potrebe da se mi malo ispucamo, da radimo sami za sebe. Imamo narudžbe iz Japana, Rio de Janeiro. Znači, recimo, Japanac u Tokiju nosi našu Super Dumina majicu. To je postala jedna vrlo prepoznatljiva stvar. Prepoznatljivi su i po priskakanju pomoć mladim kreativcima. Istu pomoć osjetili su sami na svojim počecima. Kada smo se Luka Šarić, Ivan Sredarušić i ja udružili u jednom poduzetničkom pothvatu, a to je da osnovimo tiskaru, nismo imali dovoljno iskustva, ali imali smo energiju, volju. Nakon tiskare došao je dizajnerski studio, a ostalo je, kažu, legenda.